Vlada RH je prije mjesec dana, točnije polovicom prosinca 2017. godine uputila poziv renomiranim financijskim kućama da sudjeluju kao savjetnici Vlade u postupku otkupa udjela u INA-i. Mene zanima je li Vlada, budući da je prekjučer završen taj poziv, je li Vlada primila ponude, koliko je ponuda zaprimila? Također zanimaju me rokovi. U kojem roku će Vlada RH angažirati te savjetnike i u kojem roku će ti savjetnici također dati nekakve preporuke? Osim toga zanima me koliko će nas koštati ti savjetnici, jer u medijima se spominje i cifra preko 200 milijuna kuna. Smatram da cijela hrvatska javnost, kao i svi mi ovdje, pratimo sa iščekivanjem kada će biti konačna odluka Vlade, kojim modelom će Vlada Republike Hrvatske otkupiti ovaj udio u INA-i. Naravno, sve to stoji ukoliko stoji i obećanje koje ste vi, predsjedniče Vlade, dali na Badnjak 2016. godine, da će INA preći u hrvatske ruke. Hvala. Odgovor, predsjednik Vlade, izvolite. Hvala lijepa, poštovani zastupniče Petrov, na vašem pitanju vezano za INA-u. Točno je, proces koji je bio pozivni natječaj, ali otvoreni za one koji se žele javiti, je okončan prije dva dana. Prema informacijama koje mi je prenio ministar financija sinoć, dobili smo sedam ponuda. U samom natječaju nije fiksno definiran rok u okviru kojeg će se odabrati najbolji ponuđač. U ovom trenutku Ministarstvo financija, Ministarstvo zaštite okoliša i energetike će naravno pristupiti analizi tih ponuda. Kada se sve uzme u obzir, odabrat će se najbolji savjetnik, a sve su to ugledne kuće koje smo pozvali da se jave na ovaj natječaj sukladno njihovim međunarodnim referencama i iskustvima u sličnim poslovima. Ono što želim podsjetiti još jednom i vas i hrvatsku javnost, a mislim da je dobro da je prigodom mog posjeta Budimpešti i izjava mađarskog premijera bila sasvim jasna i sasvim eksplicitna. A to znači da je mađarska strana spremna riješiti ovo pitanje brzo i pravično. To su dvije riječi koje čini mi se daju sukus onoga što će se odvijati u sljedećim mjesecima. Kad kažemo brzo, to znači da je cijela ova situacija koja je trajala i sa međunarodnim sporovima, arbitražama, UNCITRAL, Washington, ukupno ozračje između INA-e i MOL-a, opteretilo odnose Hrvatske i Mađarske. Mi smatramo da to nije dobro, da Hrvatska i Mađarska kao dvije susjedne zemlje trebaju imati kvalitetne i dobre odnose, odnose koji su za odnose između dva naroda i za gospodarske odnose između dvije države puno važniji nego što je to jedno pitanje energetske suradnje koje, kao što i sami znate, započelo procesom privatizacije INA-e prije sad već skoro 15 godina. Izbor savjetnika treba pomoći hrvatskoj vladi i u analizi onoga što je najvažnije. Znamo što je predmet budućega posla, ali moramo naći onaj drugi bitni sastojak svakog ugovora, to je cijena. A to znači da valuacija vrijednosti MOL-ovih dionica u INA-i nije nešto što možemo sa punom sigurnošću procijeniti sami, nego za to trebamo one međunarodne savjetnike koji o tome znaju i više nego mi. Što se tiče najave od prošle godine, ona i dalje naravno stoji. Savjet se sastao nekoliko puta, napravi određene kriterije što je bitno. Ono što je nama najvažnije da u stjecanju tog paketa ne dođe do povećanja javnoga duga. I stoga želimo da nam međunarodni savjetnici daju nekoliko varijanti kako da dalje pristupimo ovom poslu. Premda moram priznati u zadnjih godinu i tri mjeseca, tu uključujem i vrijeme dok je MOST bio u Vladi, evo ministar Dobrović,
je bio na neki način i začetnik jednog kvalitetnog odnosa između hrvatske Vlade, INA-e i MOL-a u smislu dinamike razgovora, sadržaja tih razgovora i nastojanja pronalaženja rješenja za brojna otvorena pitanja koja su vezana za INA-u kao hrvatsku naftnu kompaniju. Naša je ambicija da INA bude vertikalno integrirana kompanija, kompanija koja će omogućiti, možda ne da bude ono što je bila prije 20-ak ili više 30 godina, ali u svakom slučaju da bude snažna kompanija na koju se hrvatska država može osloniti. Hvala. To je smisao cijele naše aktivnosti. Hvala vam. Hvala vam. Kolega Petrov, izvolite. Poštovani predsjedniče Vlade, evo nažalost iz 4 minute ja sam zapamtio samo dva konkretna podatka, a to je da je stiglo 7 ponuda i da su u pitanju mjeseci. A postavio sam niz konkretnih pitanja jer nam trebaju konkretni podaci o rokovima, o mjerama, jer je to iznimno važna odluka za Republiku Hrvatsku. Ja vas, na vas apeliram da na kraju i situacija oko INA-e ne izađe kao i sve ostale situacije kojima smo svjedočili, zbog čega bi ova Vlada mogla biti prozvana uskoro Vladom propalih obećanja. Zašto? Vi kažete vaša Vlada, vi cijelo vrijeme naglašavate vaša Vlada. Vaša Vlada je dala niz obećanja koja su do sada bila ludom radovanje. Imate situaciju oko pomoći za lijek bolesnoj djeci. Umjesto toj pomoći Vlada opskrbljuje svoje djelatnike mobitelima u iznosu od 66 milijuna kuna. Demografske mjere koje ste najavljivali doživjele su fijasko, a nikad kolodvori nisu bili puniji obiteljima i mladima koji odlaze iz Hrvatske. Dok mladi odlaze iz Hrvatske za poslom, Vlada zapošljava djelatnike za promociju. Isto tako ste bili obećali da ćete istražiti sve mogućnosti za proglašenje isključivog gospodarskog pojasa. Koliko vidim, od toga ste očito u potpunosti odustali. Afera Agrokor je dalje afera iz razloga što nedostaje transparentnosti u procesu. A vi ste bili obećali da će na tome profitirati Hrvatska. Ja na vas apeliram da na kraju situacija s INA-om ne postane slučaj kao i sve ove situacije koje sam nabrojao i kojima smo svjedočili ovih godinu dana. Hvala.